Najskuplje hrvatske noge stigle su u Cavtat. Nakon sinoćnje pobjede nad Granadom, Luka Modrić sa suprugom Vanjom doletio je na ručak u Cavtat. To mu je mali predah prije odlaska u Zagreb, gdje će se pripremati za utakmicu s Makedonijom 7. rujna. Za razgovor nije bio raspoložen. Realov playmaker već je odigrao dvije utakmice u dresu Reala i pobrao simpatije navijača, ali i španjolskih medija, koji ne prestaju pisati hvalospjeve o hrvatskoj ptici, kako su mu Španjolci dali nadimak. Peti najskuplji Realovac, vrijedan oko 40 milijuna eura, gotovo svake godine navrati do hrvatskog juga. Izgleda da tu tradiciju ne misli prekinuti.